najvažnija i prva točka jest da ti imaš život i da si ti sebi najvažniji. Da tebi je život važniji od svega drugoga. Što koristi čovjeku ako sve dobije, a svome životu naškodi ili sebe izgubi? To je najvažnija točka. Ono što ti jedino imaš, to si ti. Ti ne možeš kad umreš ponijeti ovu zemlju. Ti nisi mogao Hrvatsku donijeti ovamo, ali imaš sebe, svoj život, svoju osobu, imaš svoj karakter, ti imaš svoju slobodu, svijest, intelekt, savjest, svoju kreativnost, ti imaš svoje tijelo, psihu i duhovnu dušu. Prema tome, to možeš svugdje nositi. Ti si onaj koji zapravo imaš sve. Sve što imaš, to si ti. I prema tome, budi spreman sve izgubiti, ali sebe ne smiješ. To je prva i najvažnija točka. I zato smo učili zavoli sebe. Ti si najvažniji. Sveti Toma Akvinski kaže, važniji si ti nego Bog. Jer ako tebe nema, onda ti nema ni Boga. Najprije moraš ti živjeti da bi onda spoznao Boga, živio s njime i da bi ti Bog mu dao život. Ako tebe nema, ako sebe ubio, ne može ti Bog biti važan. Dakle, to je normalno što Sveti Toma Akvinski želi reći. Ali Isus kaže, što koristi čovjeka ako sve dobije, a sebe izgubi? Zato danas zapamti svoje ime i prezime. Zapamti tko si ti. I pogledaj, jesi li ti ikada sebe prihvatio i zavolio? Jesi li svjestan da te nisu roditelji dali tebi i da njima nećeš odgovarati za svoj život, nego da je to svemogući stvoritelj tebi dao život? Prema tome, njemu odgovaraš jesi li ga prihvatio ili ne. Ali odgovaraš sebi samom, jesi li uopće prihvatio svoj život? I što radiš sa svojim životom? Da li ga razaraš ili ga izgrađuješ? Dakle, to je prva točka. Zapamtimo danas, ti si najvažniji. Ne skupljanje franaka, ne pravljenje kuća, auta, ne znam čega, ne. Ni zdravlje, ni ništa, ne, ti si važan. Da bismo to razumjeli, idemo na drugu točku.